Tko će komu, sad je ključno pitanje i profesionalnih analitičara i kavanskih rasprava. Hoće li birači HDZ-a poduprijeti Milana Bandića, na koga sve može računati Ivo Josipović, je li ovo zapravo uopće sukob političkih opcija ili je riječ o sukobu političkih kultura, o sukobu dvije Hrvatske? Ni u Josipovićevu, ni u Bandićevu stožeru nema vremena za predah. Analitičari i PR stručnjaci tvrde prava kampanja tek počinje. Još sinoć se moglo čuti da je vrijeme nježnosti prošlo, ako je ikada i postojalo. Mislim da će odlučiti sučeljavanje, ako ih bude ili bar priča o sučeljavanju, odlučit će negativna kampanja. Onaj tko se poklizne na negativnoj kampanji, napravi krivi potez, mogao bi izgubiti izbore. Josipović u drugi krug ulazi s većim mirazom. Osim dviju županija, sve ostale uspio je osvojiti. U velikoj prednosti je i u gradovima. U Zagrebu je doslovce pomeo Bandića. Ipak sela i dijaspora Bandićeva su utvrda. U drugom krugu za glasove birača doslovno će morati orati i kopati. Glavno oruđe, tvrde analitičari, bit će negativna kampanja. Josipović bi se mogao poskliznuti, odluči li to ignorirati. Kako bi rekao Harry Truman, nijedan seljak ne želi u svom dvorištu ima psa koji ne grize. No je pretjerana grižnja lavež s druge strane mače s dvije oštrice. Toga što on može dobiti neke birače sa tom agresivnom kampanjom i s tim isticanjem nedostataka svoga suparnika, ali isto tako može izgubiti one birače kojima je dosta bilo kojeg nasilja, bilo koje manipulacije u politici. Drugo je pitanje i kako će se preliti glasovi onih birača čiji kandidati nisu ušli u drugi krug. Josipović je u nekoj blagoj prednosti jer ima manji blok koji mora konsolidirati, on je dosta solidan. Bandić mora napraviti veći napor, znači od 4 dosta razdvojena tabora napraviti jedan. Kada bi politika bila čista matematika, podjela glasova mogla bi na Josipovićevu stranu preliti glasove Vesne Pusić i Damira Kajina, a na drugu stranu Hebrangove, Primorčeve i glasove čiste desnice, dok bi se Vidoševićevi glasovi mogli raspršiti u oba tabora. No politika je mnogo zamršenija od čistih brojki. Macan tvrdi da će puno toga ovisiti kako će se opredijeliti HDZ. Jadranka Kosoroš sinoć je izjavila da u drugom krugu nijedan kandidat neće dobiti njihovu potporu. Moraju odigrati karti i to dosta brzo. To će se danas ili sutra izdefinirati. Znači HDZ ima vrlo jasnu poziciju. Oni moraju misliti što je sljedeći korak. Ako su to prijevremeni izbori, s kime žele ići u prijevremeni izbore? Lalić pak misli da će HDZ-ovi birači većim dijelom ostati kod kuće, a da će se odlučujuća bitka povesti za 11% Vidoševićevih glasova. Onda 8. siječnja ima veliki politički kapital koji sigurno neće htjeti prokockati. Sad je to pitanje u ovom međurazdoblju u koje je dosta određeno političkim trgovinama i jednom političkom neizvjesnošću, ko će bolje trgovati sa Nadom Vidoševićem, ko će mu više ponuditi, od koga će on izvući veći profit. I dok Lalić tvrdi da su Vidoševićevi birači skloni Josipoviću, najsigurnija vrata na koja treba kucati ipak će biti motivirani birači.